Ovo je okrug Ganđi. Klima je ugodna, nema saobraćajnih gužvi ni zagađenja, a u zraku se osjeća miris obližnjih farmi čaja. Većina mladih koji odsjedaju ovdje dolaze iz gradova. U metropolama je često nemoguće graditi život, nemoguće preživjeti. Bolje je otići u neki manji grad ili na selo. Ovdje je život dobar. Jedan od razloga zbog kojih je došao ovamo je to što nije mogao naći posao. Nezaposlenost mladih u Kini prvi put je zvanično više od 20%. Većina mladih ovdje su freelanceri kojima je posao vezan za internet. Istovremeno, troškovi života su im niski i izloženi su mnogo manjem stresu. Ovdje na hranu dnevno potrošim 70 centi. Zadovoljan sam. Ove godine u kinesko tržište rada uključuje se 12 miliona mladih. Ako pogledate nedavne statistike, ističe se rekordni broj onih koji upisuju magisterij ili doktorat. Za 2 ili 3 godine mogli bismo imati veliki problem kad svi oni u isto vrijeme počnu tražiti posao. U okrugu Ganđi do sad se doselilo više od 600 mladih iz gradova. Krajem prošle godine predsjednik Xi Jinping pozvao je mlade da pomognu u oživljavanju ruralnih područja tako što će u njima tražiti posao. U okrugu Anđi lokalne vlasti aktivno promovišu ovu ideju pokušavajući potaći hiljade mladih da iz gradova dođu ovamo. Lokalna vlada uložila je približno 15 miliona dolara u infrastrukturu kako bi ispunila potrebe novih stanovnika. Činimo sve što možemo da smanjimo troškove osnivanja kompanija. Nudimo im pomoć, bez obzira na to je li riječ o hrani, smještaju ili putovanjima. Imamo i zajedničke kantine, stanove i druge objekte poput kafića i pekara, ono što mladima treba. Vlada je podržala i projekte poput zajedničkog smještaja za digitalne nomade. Kao pojedinci ne možemo promijeniti cjelokupno društvo ili okruženje, ali možemo se ujediniti i donijeti promjene u svoju zajednicu. Ove inicijative neće riješiti problem nezaposlenosti mladih, niti je namjera da budu rješenje za sve. Ali mnogima pružaju priliku da steknu nova iskustva i razmisle o budućnosti bez pritiska gradskog života.